deca su i na Badnjak tu, Mica je na putu za Australiju, Blaža je Eugenija, svoj posao obavljaju, Danica, Džezmin i Mina s obitelji uživaju, majstori maleni lampice upalili, sobu krasili, sretama zaplesali, s našim genijalcima i bistrićima čekamo djedicu s poklonima. U Medenjaku smo svi uvijek veseli i nasmijani. Božić dolazi s medenim tetama, Božić dolazi u duhu blagdana. Neka vam je uspješna Nova godina.